edukacija majke možda. Mora biti sposobna da bude vođa grupe bolesnika za koju je zadužena. Znači biti primjer. Ne, nego sve više se preferira grupni rad. Ne, nego je rekao, može samo ruku dignuti na dovoljno. Trebamo pročitati. Podvojenost ili podijeljenost same uloge sestre, tehnička i socijalna, moraju podraditi ako žele ispuniti društvene očekivanja. Odnosno društvene zanimljivosti. Sestre su dakle, tehničari u mogućnosti da ovisno o svojim prilikama u kojem rade ukaženim obrascima ponašanja u kulturi ili društvu, te vlastitom habitusu realiziraju prenose modele sestre. Sad je jedna cura. Evo, koje su sastavne? Koji su modeli sestrinstva? Primarni, odvjetnički, vojni i adaptacijski. Potom. Sestre, majke, milosrdnice. Pa da, pa sam malo, pa učio sam osnov. Sestre, fotomodeli. Dalje. Sestre, administrativni birokrati i... Modeli sestrinstva, znači sestre, odnosno majke milosrdnice, njegovateljice, pune blagosti, samilosti, razumijevanja, brige. I zaljube se u pacijenta. Evo, ne mi upadat u kadar. Da, ne mogu. Ne bi se dubio u to. Sestre, kao fotomodeli. Za kojima se ili oko kojih se vrti liječnički pacijentov svijet i koje su mišljenje da je djelotvorna i ozdravljujuća sama njihova pojava i prisutnost na mnogo manje stručni napori što će ih poduzeti. Nastavno na ovo kod broj 3, sestre kao administrativni birokrati, najvažniji lektiri njihova postupanja nisu ni bol, ni bolesni bolesnici, a niti liječnici, hvala Bogu, već red, disciplina i protokol, perfekcionistička kontrola ulaza i izlaza, materijala, posljednji model, odnosno sestre kao tehnolozi mučitelji, nažalost, proces supstitucije čovjeka strojem produšen, odnosno tehničke procedure koje se provode. Pacijenti gube elementarne ljudsko obilježje, potapaju Štokica. Malo u kadru. Crta. 738 postaju broje. Šta sad, kako ćemo to izraziti? Ova tipologija ovih modela, što smo rekli, sve manje je stvar slobodnog sestrinskog izbora, sve više je stvar uklapanja u obrasce koje nameće svijet visoke znanosti i tehnologije. Imamo nekih pitanja od ovih modela. Aha, pa da, Radi se sestrinstvo, znači... Možda ima neko da se prepođe. ja sam ovaj lijevo, ja sam desno. On je desnica. Desno.
Pokazuje sestrinstva kroz neke povijesne etape. Agnes Pidi. 1937. godine razlikuje razdoblje sestrinstva, odnosno u to vrijeme još sestrinstvo, odnosno još to vrijeme njege kao umijeća od povijesnih početaka do 4. stoljeća. Skrati malo, ajde. Previjanje rana, skidanje temperatura i tako dalje. Poziva. Znači, razdoblje poziva od početka kršćanstva do polovice 19. stoljeća. CCA, Indija, znači muškarci, plaća. Znači, javlja taj famozni plan plaće. Sve do razdoblje profesije od Florence Nightingale kad je ona to ustrojila i modernizirala. Nadalje bi nastavili sa kršćanstvom, presudan utjecaj na razvoj, kompromisima. U biti. Zato što? Šta smo rekli? Kršćanstvo je imalo na sve utjecaj. Kršćanstvo je, to je bio jedan veliki bum u cijelom krugu kulturološkom. To je bilo poslije crkvenog raskola. Od jedne politeističke Crkveni raskol, prešao vam. A? Crkveni raskol, Šta? 1054. Da, ovo je sve zbog vas, evo znam. Sorry. Kršćanstvo je jedna monoteistička religija, razvija pomoć. Znači, Yes. stari siromašan ili nevažan. Znači, ima neke moralne pravila, nove. Đakonisima najranije organizirane grupe sestara. Parabolani, odnosno muškarci koji repuzirane to bratstvo, ulagali koristima od kuge koje je hadalo u to vrijeme, napali bi mrtve za vrijeme kuge u Aleksandriji. Nastavljamo sa ranim srednjim vijekom, formirali se novi redovi u samostanima, benediktinci, oni su njegovali bolesno općenito. Te dolazimo u vrijeme križarskih ratova, za svetog Ivana Krstitelja, svetog Lazara, te Teotonski koji su na svoj način pomagali. Gradovi su postojali prenapučeni, nehigijenski uvjeti života, to je naši se javlja ono vrijeme naš srednji vijek, augustinski red, opatice, 4 stoljeća su prednjačili u sestrinskoj službi. Te imamo franjevačke redove, sveti Franjo Asiški, svi smo čuli za njega, sestre milosrdnice, svetog Vinka Pauskog, prvo svjetovni, kasnije redovi red, prolazi još sve edukaciju u bolnicama, kućnih podsjetama, odnosno patronaži, prve patronaži i njezin bolesnim kućama. Primali su za siromašnu društvu, kasnije pomoć napuštenoj djeci. Dolazimo i preko oceana u Ameriku, vrijeme naseljavanja, svećenici su pružali zdravstvenu njegu, znači u 18. stoljeću, ratni sukobi, političke promjene, francuska revolucija, zdravstvena njega u okvirima redova žena čiji su muževi bili vratili u njenu poštu. 19. stoljeće liječnici svijet, još uvijek prednjači sestrinstvo, kućna njega, bolnica, stravična mjesta, osim kod opatica. Cijela Engleska kaže da se odre kriminalce duševno odvoljeli, nekako retardirani i djeca zatvorima. Osnovali su društvo protestantskih sestara milosrdnica, pružale njegu svim društvenim slojevima. Daj nek se ispriča barem. Svećenik osnovao institut za strukturiranim programom po razredima za edukaciju sestre đakonisa. Žene s ulice, svjetovne sestre radile u javnim bolnicama. Bitne ličnosti, Florence Nightingale, svi smo čuli za nju, znači, one englesko lijeklo, nažalost, početak modernog profesionalnog sestrinstva učinilo mnogo za položaj žena u društvu općenito. Rimski, ja mislim, ovo su naštine, se zna neko objasniti. Ovo vam ja. Šta? Pa, Florence Nightingale je bila iz aristokratskog društva u Engleskoj, ona se školovala na najboljim školama, prije svega u Italiji, u Firenci. Uvidjela je potrebu u društvu, to našem srednjem vijeku, to je u našem srednjem vijeku pred kraj, potrebu organizacije
Koliko vijeća? Teorijski etički aspekt prošle počivaju na bilješkama Florence Nightingale od 1859. godine o bolnici i sestrinstvu. Sistem obrazovanja višeg i visokog razvija se prije razvoja značajnih teorija o sestrinstvu. Harvard, Kanadžanka, 22. godine 20. stoljeća, Textbook of Principles and Practice of Nursing, Henderson, Amerikanka, 1939. godine, nešto bitno napravila. Od 60. godina može se govoriti o teoriji osnovnih sestrinstva. Proces njega počinju se primjenjivati različite teorije iz područja behavioralnih znanosti i TAC 1968. godine. Proces njege, ispitivanje sestrinska dijagnoza, znači proces zdravstvene njege, to nam je sigurno jako poznato, ispitivanje sestrinska dijagnoza, planiranje primjena, vrednovanje dakle aktivnosti koje podrazumijevaju promišljenost, racionalnost, metodičnost, učinkovitost i slične stvačice, a to su karakteristike intelektualnih aktivnosti sestre. Ranije sestre tehnički izvršiti. Samo. U svoj rad sestre sve više uključuju pojmove iz psihologije, antropologije, sociologije, socijalne teorije, što spada demografija, socijalna stratifikacija, socijalna podrška, simboličke interakcije i drugi, te kulturna i transkulturna teorija sestrinstva, teorija kulturne relativnosti, teorija vrijednosti orijentacije i kulturne okolice. Prva međunarodna kodifikacija etičkih normi 1953. u francuskom gradu nam je jednostavna zaklada. U Austriji. Obaveze i dužnosti sestre granjaju se u 3 smjera. Prema bolesniku, prema sebi i kolegama, te prema društvenoj i cjelokupnoj društvenoj zajednici. Nove obveze javljaju se kao posljedica sve veće tehnološke moći u medicini i sve veće organizacije života. Profesionalizacija i emancipacija sestrinstva. To je jedno pitanja. Tri razine, možemo mi sad što zapišete. Tri razine na globalnom planu društvene podjele rada, razvoj tercijarnog sektora, sve veće zapošljavanje žena. Na razini medicine i zdravstva, društvenih podsistemi, jačala alternativa, laička praksa, a slabi i strogo hierarhijska alopatska praksa, veće šanse za same sestre i struke. Unutar samih zdravstvenih institucija traži veću autonomnost u prestiž, doškolavanje i kliničkim specijalizacijama, ambulantnim praksama, primarnoj zdravstvenoj zaštiti, preventiva, rehabilitacija i pomoć pri umiranju, dominantna kompetencija sestara. I na kraju. Da skratim. Treba pomoć.